Amka Toronto predstavlja najveću produkciju hrvatske televizije, dokumentarno igranu seriju Hrvatski kraljevi. Dvije epizode, druga i treća, će biti prikazane u nedjelju 24. travnja u 7 sati na večer u film.ca Cinemas na 171 Spears Road u Oakville-u. Ulaznice su $20 za odrasle, 15 za studente te $10 za grupe učenika hrvatskih škola. Nazovite 905-997-2442. 905-997-2442.